producenti Toni Jeterović, Emil Kolanović, nakladnik Menar Tarija. Istarske Nine Nane i Istrijane, Dječji zbor glazbene škole Ivana Matetića Ronjkova Pula, glazbeni producent Edi Cukerić, Branko Crnogorčić, Suzana Goldin, Vinka Burić, nakladnik Udruga Tondak, i Tatine priče i pjesme, izvođača Tomislava Golubana, glazbeni producent Tomislav Goluban, nakladnik Delta Note. Aporin usvaja Tatine priče i pjesme, Tomislav Goluban, nakladnik Delta Note. To te pitam! Hvala puno svima koji su glasali. Ovaj porin je došao nakon dugih 10 godina. Hvala mojem bendu koji je u najtežim vremenima za sve profesionalne glazbenike, znate o čemu pričam, moraju svirati za ništa i moraju vjerovati u tebe i mislim da je ovo više za njih nego za mene. Hvala svima koji me trpe doma, koji me ne boju vidjeli anyway, ali znate da ih volim, dobro. I jako sam zadovoljan s ovim albumom. A ga niste nabavili, www.goluban.com, dobit ćete, pošaljite mi mail, porin popust. Poslaću vam album jer hoću da ga čujete. Toliko smo se potrudili oko njega, napravljen je kao dva koncepta. Imamo dječje priče koje su napravljene ko male radiodrame. Profesionalci su ih čitali, glumili i onda imamo te pjesme koje su napisane kao odgovor na te priče. Jedan jako zbilja dobar projekt. Jako sam zadovoljan. Jako mi je drago da sam ovo dobil. I za kraj, pošto imam rijetko situaciju da stanem na pozornicu Porina kojeg jako volim i koji je zbilja dobar poligon da pomogne nekomercijalnim glazbenicima, jer je ovo ipak nagrada koja nas malo digne. 10 godina nisam dobil Porin zato jer je nestalo blues kategorije. U ime svih bluzera Hrvatske i svijeta i svih onih koji razumiju blues glazbu i razumiju ono što se nekad sviralo, ja vas molim da vratite blues kategoriju na Porin, zato jer je blues korijen, sve ostalo je plod. Bez bluza nema roka, nema džeza. Blues je isto hrvatska glazba koji rock i džez. Hvala vam puno.